stand udruga osoba s posebnim potrebama na Mostarskom sajmu gospodarstva već tradicionalno se pojavljuje, tako je tu sa nama u društvu jedno poznato lice, Tatjana Kosak, predsjednica udruge Utjeha iz Kneškoda, iz Širokog Brijega. Njihova udruga zajedno sa Centrom za djecu i omladinu s posebnim potrebama Lovro Saves iz Mostara imaju i na ovogodišnjem 19. po redu sajmu gospodarstva štand. Pa evo, Tatjana, kratko obraćanje za portal Dnevno 2. Prije svega bih se zahvalila sajma na dodijeljenom štandu, znači da udruga zajedno sa partnerima Centrom Lovro Saves i udrugom Oborovnika Jaki je već 10. godinu zašto je sudjelovala na Mostarskom sajmu gospodarstva, koji je nama od izuzetnog značaja i promoviranja kako znači udruge Utjeha, tako i ostali. Znači udruga koje djeluju na nivou, znači županije Zapadno-Hercegovačke i županije Hercegovačke. Evo, fino je to čuti, taj jedan mali, bila je već 10. godina, nisam iskreno znao za taj podatak, drago me čuti. A evo, što nam možeš sve pokazati, što se tu nalazi, malo uputiti same posjetitelje koji sljedećih dana budu dolaziti na sajam? Centar za djecu i mladine s posebnim potrebama Lovro Saves ima, znači, dugu tradiciju, znači, postoji već nekim sigurno 20 godina, znači od tog centra djeluju 4 radionice, znači keramička radionica, drvna radionica, cvjećarska i četvrta je pletena. Znači iz tih radionica radni terapeuti donose, znači, rukotvorine, u stvari proizvode koje, znači, osobe sajma u tijelom proizvode, rade, a na ovom sajmu, znači, posjete se i pogledati i kupiti, znači, jedan mali dio rukotvorina koje rade u centru Zoreca, a njihova stalna adresa je Južni Mod BB, gdje svi posjetite mogu doći. Imaju li posjetitelji sluha, gledaju, kupuju? Pa znate šta, tek je prvi dan sajma, tako da apsolutno ne mogu, znači, reći šta će biti ostalih dana, a za sad je dobro, inače i svi tu bilo sasvim solidno. Evo, mi vam želimo u svakom slučaju da tako bude i ove godine i svih ostalih godina, jer nadamo se da će se vi u budući pojavljivati i biti dio ovog velikog događaja za Mostar i Hercegovinu. Nadamo se i mi da ćemo ovim svojim prisustvom ljudima pobliže predočiti i objasniti proizvode i otvorene. Gospođo Kosak, još jednom vam hvala i svako dobro.